U Brodsko-posavskoj županiji je 650 km o kojima brine Županijska uprava za ceste. Inicijativa o ukidanju i svrstavanju tih prometnica pod nadležnost Hrvatskih cesta možda ih nije toliko iznenadila, ali u svakom slučaju neugodna. Mislim da se ovdje radilo je o pokušaju centralizacije. Znači nama, svim žucevima, od 2013. je smanjen prihod 740 milijuna kuna. Ako uzmete u obzir činjenicu da kilometar izgradnje košta milijun kuna, onda je sve to ilustrativno. U Hrvatskoj o 18,5 tisuća kilometara prometnica tog ranga brine ukupno 239 zaposlenika svih županijskih uprava za ceste. Županije same najbolje znaju svoje potrebe i tako bi trebalo i ostati jedan od zaključaka Hrvatske zajednice županija i udruge županijskih uprava za ceste. Ja zahvaljujem svim našim županima koji su podržali tu inicijativu da se županijske uprave za ceste ne ukidaju. I razlog tomu je što ukupni troškovi zaposlenih plaća, ja govorim za ŽUC Brodsko-posavske županije, je 3,5 do 5%. Znači sa svim davanjima sve ostalo ide u ceste. Tako da očekujem da će se ovaj trend koji je bio prethodnih godina centralizacije zaustaviti. I još samo da napomenem da je Europska komisija poslala jedno povjerenstvo gdje su ŽUC-evi dobili izuzetno pozitivnu ocjenu. Da se rezanjem na ŽUC-evima neće nešto posebno uštedjeti na rashodovnoj strani državnog proračuna, svjedoče i podaci za Brodsko-posavsku županiju. Na spomenutih 650 km dolazi samo 7 zaposlenih, a s druge strane samo je 8% tih prometnica trenutno bez asfalta. I to unatoč rezanju prihoda u posljednjih nekoliko godina. U skladu s tim su i planovi za ovu. Mi smo išli na razini realizacije 2015. Znači išli smo na nekih 30 milijuna, nekad je to bilo 45, jer mi smo u zadnjih 3 godine 7,5 milijuna kuna manje. To je 7,5 km novog asfalta. Da bude paradoks veći, resorni ministar je objavio u ožujku plan gdje smo trebali 3 milijuna kuna da bi mi te ceste realizirali, tad je objavljeno 11. lipnja, čini mi se u Narodnim novinama, da je 0 kuna. Kada bi prometnice poput one koja spaja Kanižu sa Savskim nasipom ili kružnog toka u Ruščici došli na red da su dio mreže Hrvatskih cesta, teško je reći. Ovako su to projekti čija je važnost prepoznata od strane lokalne zajednice i realizirani unatoč smanjenju sredstava iz državne blagajne. Stoga se očekuje da će se umjesto ukidanja trend centralizacije zaustaviti upravo na primjeru ŽUC-eva.